Kao što svi znamo, pred nama je 1. svibanj, 1. sedmi rok za redovno usklađenje mirovina. Na sjednicama upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje se to čini dva puta godišnje, 2022. usklađenje 1.7. je bilo sa 6,18%, sa 1.1.23. za drugo polugodište 2022. je to bilo 5,57%. Naravno, isplata se uvijek vrši otprilike 3 mjeseca kasnije, ali ovdje to nije ključno, iako i to nanosi određenu štetu. Službena prošlogodišnja stopa inflacije je bila 10,8%, a službena stopa inflacije realna za košaricu troškova umirovljenika je bila 18%, jer naravno umirovljenici baš nekakve troškove izvan troškova hrane i komunalija najčešće nemaju. Što se Vlade tiče, ona nije izvršila usklađenje, kao što sam već rekao, na razini 18%, nije izvršila usklađenje ni na razini 10,8%, već je potpuno svjesna svega ovog o čemu govorim, nastavila načinom usklađenja mirovina, pod navodnicima, koje je dovelo do sljedećeg. I to je sva suština i to je sva poruka. 2016. kad je ova Vlada počela sa svojim radom, 42,84% su bile prosječne mirovine u prosječnim plaćama, 43%. Danas, sa današnjim danom, to je 31%. Uz sve silne pomoći, uz svu empatiju, uz svu tu osjetljivost za najugroženiji dio naših stanovništva, koji u najvećoj mjeri prema europskim standardima je ispod granice siromaštva, mi smo danas u poziciji da možemo konstatirati da je 2016. za 1/3 bilo povoljnije stanje umirovljenika u odnosu na prosječne plaće nego što je danas. Uvijek treba gledati te makro brojeve, jer oni sve govore. Do ove uspješne Vlade, Vlada je uspješna, prema svojim riječima o tome nikakvog spora nema, mi smo imali brojeve koje sam naveo, a neke manje uspješne, barem prema našem viđenju stvari, sa pozicije hrvatske Vlade, neke manje uspješne Vlade koje su došle iz istog prostora imaju sljedeće brojeve. Srbi 46,5% prosjek mirovina odnosu na plaće. Crnogorci 48,5% odnosu na plaće. Makedonci 52,2% odnosu na plaće. A naši susjedi Slovenci 56,9% u odnosu na plaće. Slovenci, samo da imate sliku, imaju za 1/4 veće plaće u odnosu na zaposlene u Hrvatskoj, a za 104% veće mirovine. Dakle, imaju više nego dvostruke mirovine, a plaće su samo za 1/4 veće i sa tim umirovljenička populacija Slovenije nije zadovoljna i najavljuje se, kao što znate, i demonstracija. Ali tamo je očito ta politička snaga, jedina koju imaju umirovljenici, a to je glas na izborima, puno bolje organizirana, pa je zato i situacija takva. Opcije pred kojima se mi danas nalazimo su naravno prvo nastaviti srozavati razinu egzistencije naših umirovljenika na način da se i dalje primjenjuje formula koja se danas primjenjuje, formula iz nekih drugih vremena, koja u inflatornim vremenima direktno i dalje nanosi štetu, ili, to je ono što želimo predložiti, na što želimo upozoriti, izvršiti usklađenje na način da se
usklađuje prema realnoj inflaciji umirovljeničke košarice troškova i da se s time nastavi uz obvezu do 1.7. sljedeće godine, te time vrati ova vlada na ono što je naslijedila. Dakle, da se vrati prosječna mirovina na barem 43% koliko je bila od prosječne plaće, koliko je bila 2016. Sigurni smo, ulazimo i ušli smo u izbornu godinu, da reformisti neće biti jedina stranka koja će u svom programu inzistirati da buduća vlada sebi zada za cilj postizanje prosječnih mirovina od najmanje 50% u odnosu na prosječne plaće. Očekujemo podršku i svih drugih stranaka i svih drugih klubova, bez obzira na ideološke predznake, jer ovo je direktno socijalno pitanje. A naravno, ovih 7 godina kontinuiranog zakidanja umirovljenika i svega onog što im je oduzeto ovakvim načinom takozvanog usklađenja, ne treba očekivati, nitko se tome i ne nada, ni ne nada da će to biti umirovljenicima vraćeno. Ali ajmo zaustaviti daljnje propadanje. Hvala. Na koji način bi se to provelo? Kao što sam rekao, uskladiti, izvršiti usklađenja sa 1.7. ove godine, 1.1. sljedeće godine i 1.1. sljedeće 2020. Sa 1.1.24. se vrši za zadnje tromjesečje polugodište ovo i to se mora vršiti na bazi utvrđene realne inflacije za potrošačku košaricu umirovljenika. Ona nije ista kao što je potrošačka košarica prosječnih građana, a kamoli ona sa visokim primanjima. Još jednom ponavljam, prema službenoj utvrđenoj inflaciji, za ono na što odlazi 80 do 90% potrošnje umirovljenika, inflacija nije 10,8 u prošloj godini, nego je 18%. Dakle, prehrambeni proizvodi, komunalije. Vi ste izračunali koliko je to novca? To ni na kakav način ne predstavlja opterećenje, ni na kakav način ne opterećenje. Mi imamo sad situaciju, to je manje u ovoj cijeloj priči, to je manji iznos od onog što vlada najavljuje kao podršku u povećanju plaća, istina, od 1.1. Usput bude rečeno, svi smo toga svjesni da to povećanje plaća, kako god bilo malo, ni na kakav način ne utječe na povećanje mirovina. Na to su umirovljenički sindikati i udruge već upozorili, ja to samo ponavljam. Dakle, red veličina sa kojim bi ovdje se moralo intervenirati i otprilike na toj razini. Izvolite. Vi znate i sami da ovog trenutka od prosječne mirovine koje se isplaćaju u Hrvatskoj otprilike 40%, a sa ovom reformom 45% ide iz budžeta vlade. Ne pune se, one se ne isplaćuju iz onog što su mirovinski doprinosi, jer jednostavno je to premalo, to je svega oko 55% svih troškova za mirovine. Iz niza razloga, da sad ne ovdje duljim, braniteljske mirovine, povlaštene mirovine i cijeli niz drugih, ok, ne govorim o tome, govorim samo o globalnom, općem, cjelovitom pogledu koji jasno govori da smo došli na 31,5% prosječne plaće, da smo bili na 43%, da su javno objavljeni ciljevi bili 50% i da okruženje naše susjedne zemlje koje su izašle iz istog sustava su u prosjeku na 50%. U prosjeku su na 50%, čuli ste moje brojeve, 46,5, 48,5, 52,2 i 56,9 Slovenci. Mi 31,5.